U okviru manifestacije Oktobarski dani kulture sjeničkoj publici se predstavio Zijah Sokolović sa predstavom Lijevo-desno glumac Zijah Sokolović duhovno-filozofski kabaretski s nizom premijera i uporedbom stvarnosti i kazališne umjetnosti uči gledatelje shvatiti da su i oni glumci u svom teatru i da mogu biti umjetnici u svom životu ako svoje životne dane okolnosti prve dramske radnje analiziraju teatarski objektivno. Mislim da svaki oblik umjetnosti, pa i ovaj kojim se ja bavim, pozorištem, jel, ima za cilj da se uspostavlja neka vrsta dijaloga. Svaki dijalog koji postoji između dva čovjeka, u ovom slučaju glumca i publike, publike i glumca, odnos dva živa čovjeka je neophodna za neku vrstu organizacije misli, organizacije emocija i organizacija života. Tako da je cilj ove predstave, koja je u svojoj formi neobična za recimo ovu sredinu, je cilj da se ti horizonti prošire i da možda razmišljamo da li ovo postoji negdje u svijetu i da li ovo neki drugi ljudi gledaju, zašto gledaju, da li se ovo njima, da li razumiju ili ne, ili da na kraju krajeva prihvataju ili ne. Čak i ako ne prihvataju, to je veliki dijalog. Čak i ako prihvataju, to je isto vrsta dijaloga i zato postoji umjetnost. Ovom predstavom Zijah Sokolović obilježava 50 godina svojeg umjetničkog djelovanja unutar kojeg su mu dodijeljene 92 umjetničke nagrade i 6 nagrada za životno djelo.